Pozdrav svima! Danas vam donosim 3 razloga zbog kojih je konferencija Radi što voliš bez da pregoriš jedinstvena i zbog kojih trebate biti njezin dio. Broj 1 je taj što ćete čuti stvarne priče stvarnih ljudi koji su doživjeli i preživjeli burnout. Kako su ga uopće prepoznali, kako su se s njime nosili, kako je taj burnout utjecao na njihov posao, na njihov privatni život i koje promjene su oni napravili kako bi osigurali da se više ne dovedu u to stanje kronične iscrpljenosti i pregorijevanja. Broj 2, naši predavači. Oni su stručni u području u kojem će vam oni govoriti, ali isto tako su ljudi od krvi i mesa i neće vam biti problem postaviti im pitanje na koje trebate i priželjkujete odgovor. Vjerujte mi, bit će vam i više nego ugodno. Broj 3, naučit ćete jako puno o burnoutu. Koji su mu uzroci? Što ga sve uzrokuje? Kako se manifestira taj burnout? Kako uopće prepoznati da je riječ zapravo o burnoutu, a da nije riječ samo o nekom jako stresnom periodu? Kako tretirati te simptome i te uzroke i u konačnici ono najvažnije, a to je kako prevenirati burnout. Koji su nam to alati, znanja i vještine i promjene koje mi trebamo donijeti i prakticirati u svakodnevnom životu i radu da zaista ne pregorimo. Sve to i puno više saznaćete 10.4. u Rijeci na drugom izdanju konferencije o burnoutu. Biće sjajno, biće korisno, biće ugodno. Dođite nam, vidimo se. Pozdrav!